Gdje ste Raja? Nisam se odavno javio odavde, vidim slabo koji snima išta. Pa reko da ja danas malo nešto da vam prikažem. Ajmo, krenut ćemo odozda iz početka. Da vidite dokle sam sve došao što se tiče vrta. Ima još poslića, ovdje ne mre nestati poslića što se tiče toga. Ovdje je uvijek, ali ajmo recimo 75% sam završio. Tam je prostalo koji zadnji put, to mi nije toliko znači bitno, da završim ogradu. Ovako, znači ograda je preostala, drva su stigla za lošt. Pa imam još ovdje malo šodera da riješim pa da parking onda normalno dolazimo dva auta, ali eto sad mogu jedno auto utjerat. Pa eto i tu sam produžio parking, znači tamo da mora jedno auto stati. Ženino cvijeće, cvijećnjak, znači lijepo sam zaobišao sa parkingom. Staza je napokon gotova. Što se tiče staze, sad čekamo samo da trava nikne, već je posijano sve lijevo i desno. Ovdje sam napravio djeci prikolca natovarena jučer, znači za vozit na deponiju, što sam šišao sve i što su bile te žile i takve te stvari. Još jedan cvijećnjak ženin. Lijepo su ruže, vidite, procvjele. Vikenca ko vikenca, unutra ostala ista, ništa nismo se bavili što se tiče vikence, unutrašnjim dijelom. Bavimo se pretežno vanjskim dijelom, znači da završimo to vani što ima, pa ćemo onda, vidite, evo vidite, kod nas je GTI trefen, pa ovi nabrijani se vozaju. Ovdje sam dječje igralište, tu se djeca igraju, pjesak i takve te njihove zajebancije. Znači ovdje im je nekako iz početka bilo najslađe, tako da sam im tu napravio igralište. Jorgovan moram, to će biti ove sedmice oboriti jer ove godine pod jedan nije bilo ništa na njemu, pa da krene ponovo mladice neke rast. Ovdje idemo sad. Građa spremna, lakirana, samo bezbojnim lakom sam lakirao, pošto sam uzeo baš lijepu građu, ono izoblanaj i sve spremna, znači za, i žao mi je da je u neku farbom kad je ovako lijepa. Za terasu sam isto riješio. Što se tiče poda terase, sad ćemo najvjerojatnije danas ili sutra ćemo već ovu građu montirat. Moramo izdignuti ovaj ovdje krov, pošto ćemo ulaziti sa gredama. Ajde, fokusiraj. Ajde, ne veze, ruku moju fokusiru. Vidite, ulazit ćemo s gredama ovdje pod ovaj krov, da bi dobili na visini, znači. Tu sam već stavio za betoniru dva stuba, sad nisam našao onu gredu što sam tražio, tražio sam gredu da bude s jedne strane šira 12-10. Ali nisam našao, pa sam onda morao uzeti 10, tako da će biti, sad ne znam, vidit ću s vremenom, ovdje je raspon 3,5 metra od stuba do stuba, pa možda će biti potrebno i srednji stub ovdje. Idemo u zadnji dio vam, što se tiče gartena. Ružice ko ružice, ovo sam učer razvalio montirajući bazen. Evo ga, bazen je montiran. Ljestve su samo provizorno tu stavljene, ljestve će doći tu, pošto je da je što bliže, znači od terase prići ljestvama. Tu ću uraditi, imam isto od ploča jednu malu platformicu, da djeca mogu tu saprat noge i takve te stvari. Vrt napreduje, znači ima luk, krompir, malo fali da procvjeta, ništa nismo ono što sam pričao ove godine, ništa nije nešto posebno. Ove godine je proba, pa ćemo vidjeti iduće godine šta je. Paradajz, paprika posijana,
Brezu sam isjeku, breza je ovdje bila, eno vidi se tamo. Ostao je znači stup, brezu sam znači osjeku da ne bi pravio hladovinu bazenu. Još imam taj tamo žbun da sredim, ali to dolazi utorak kolegami i tako da ćemo ja i on da išišamo ovu živu ogradu da je sredimo. Ja sam jučer malo nešto krenuo, trebao sam da napunim prikolicu. Pa sam malo krenuo sam sa strane i sam isjekao. Pa ne izgleda loše, do iduće godine će isto zatvoriti ove rupe što su ostale unutra. Vidite kako su prije vlasnici, kako su šišali, Boga pita jesu li šišali 2,5 godišnje, jer živu ogradu sve što više šišaš ona više raste. Eto, to je to što se tiče toga. Unutra nemam šta prikazivati, ostalo je isto standardno, znači još nisam ništa, znači to ću najvjerojatnije iduće godine, neću ove ništa, hoću ove godine da dođem ovako u civilnom odijelu da sjedim, da odmaram dosta više rada i patnje. Ja imam još ovo, dakle to će planiramo raditi, ovako će ići isto randlajsne, vidjeli ste tamo da ima na parkingu viška onih ivičnjaka, ovako, iće ovako i tu će ići unutra, znači ukrasni kamen, a ovo grožđe ću staviti lijepo mu, znači napraviti okvir da bi i o špagi, znači da bi se moglo lozati tako da tu bude cijelo vrijeme, znači napravi malo i u vikendci, znači hladovinu, a i ono lijepo mi je zelenilo tu da stoji. Eto, to je to. Hvala vam još jednom na gledanju, pa se vidimo u budućnosti. Uživajte.